Bog pozdrav svima. Eto, pošto ja stvarno volim konturiranje, kao i posvjetljivanje nekih dijelova lica, odlučila sam napraviti jedan tutorial o tome, tako da, eto, ukoliko do sada još niste probali konturirati lice ili niste koristili highlightere, eto, možda vas ovaj moj tutorial potakne da isprobate. Stvarno nije teško, treba samo malo prakse i mislim da stvarno svako to može naučiti, tako da eto. Proizvodi s kojima možemo konturirati lice su, to jest kod proizvoda za konturiranje lica bitno je to da su dakle tamni od našeg tena. Ja recimo za konturiranje imam ove proizvode. Ovo tu je dakle paleta koja sadrži ove dvije tamniju i svjetliju smeđi puder za konturiranje, kao i ove dvije svjetlije nijanse. Kupila sam ga na eBayu. Zatim imam ovu Smashbox paletu za konturiranje koja isto ima ovaj puder u smeđoj boji, kao i highlighter i rumenilo. Stvarno je odličan, za nju možete recenziju pročitati, već sam ju radila, kao i za još nekoliko Smashbox proizvoda. Zatim možete konturirati sa kompaktnim puderom, ali koji je dakle barem 3 do 4 nijansi tamniji od vašeg tena, kao i sa broncerima, no ukoliko konturirate sa broncerima, bitno je da su oni potpuno mat. Ja recimo nemam baš naviku konturirati sa broncerima, no eto, za početak će vam biti dobri, ali bitno je dakle da nemaju nikakvih šimerastih čestica u sebi. Ja sam vam dakle sad pokazala ovaj V7 mat bronzer, kao i ovaj tu Honolulu bronzer koji je također V7, tako da eto, sigurna sam da možete naći neki proizvod koji bi bio dobar za konturiranje. A također recimo ako imate i neki malo tamniji korektor kremasti, mislim da će vam i on dobro odraditi taj posao. Ja recimo imam ovu tu paletu korektora i ove tu zadnje dvije nijanse dolje su recimo super za konturiranje, dovoljno su tamne i možda je čak za početak i bolje koristiti kremaste proizvode, to jest lakše ćete s njima sve to odraditi. Također, samo konturiranje nam pomaže da zapravo oblikujemo i naglasimo, odnosno da nam lice jednostavno ljepše izgleda, odnosno da ga suzimo neke dijelove. Recimo na jednom jednostavnom primjeru, ukoliko stavimo na sebe potpuno bijelu odjeću, normalno je da ćemo izgledati malo šire i da će nam biti istaknuti svi oni neki nedostaci i loši dijelovi, da tako kažem. A ukoliko stavimo na sebe crninu, poznato je da ćemo naravno izgledati ipak malo mršavi, tako da eto, na tom nekom principu radimo i konturiranje, čisto da bi dakle definirali i suzili optički naravno neke dijelove lica, naravno kako svjetlo spada, tako će oni izgledati uže jednostavno. Dok posvjetljivanje, odnosno highlightere koristimo kako bi neke dijelove lica naglasili, odnosno kako bi oni ljepše izgledali. To je ukratko i ono najjednostavnije što mogu objasniti. Što se tiče kistova s kojima konturiramo, ja uglavnom kombiniram, tako da eto, tu imam dakle Sigmin F35, ovaj ima malo dakle špicasti ovaj gore vrh, odnosno tapered brush, ne znam, za neke kistove, za neke pojmove, uopće ne znam hrvatski naziv, tako da se ispričavam. Zatim imam Elfov, ovaj tu, to je inače ovaj kist za puder, no ja ga koristim ponekad i za konturiranje, ponekad za tekuće podloge, stvarno je odličan univerzalni kist i za 3,5 funte se stvarno ga isplati gubiti. A također imam i ovaj tu flat top kist sa Avamarta, znači sa ravnim vrhom. A dobar mi je recimo i ovaj tu Essence of Beauty, znači to je dvostrani kist, ovaj tu je kosi kist za rumenilo, a dobar mi je ovaj tu drugi nastavak koji je isto ovako fluffy, ne znam kako se to kaže inače na hrvatskom, nema veze, isto je dobar za blendanje kad konturiramo. Također,
Da, znači sve što sam nanijela na lice je bila podloga, tekuća, zatim malo kompaktnog pudera i korektora, oči danas nisu bitne i naravno prije nego stavljamo rumenilo ili bronzer ili bilo što drugo se konturira lice. Pa eto, da više ne duljim, da mi polako i krenemo. Ja ću danas dakle koristiti ovu svoju Smashbox paletu, dakle prvo koristimo ovu tu boju i uzet ćemo za početak ovaj tu Elfov Kissed za puder i ovako kao malo pod kosu ćemo ga staviti i nanijeti proizvod. Dakle, kad konturirate lice, bitno je da odredite dakle gdje vam je ova tu jagodična kost i najčešće, mislim kod većine ljudi je znači ovako ova tu crta, recimo kad uzmete od sredine uha pa ovako recimo bi to bilo, znači kad napravite onu smiješnu fish face to je dakle ova tu linija. Sada ćemo dakle nanijeti proizvod. Ja ga sad još nisam blendala, čisto da bi vi mogli vidjeti tu liniju. To bi izgledalo dakle ovako. Dakle, pratimo točno ovu tu liniju. Evo kad bi recimo stavili kiss, to je ta linija. I onda znači, nakon što odredimo tu liniju po kojoj trebamo raditi, bitno je dakle da kad konturiramo da sve proizvode koje koristimo za to da ih dobro izblendamo, iz razloga što neko pravilo je tako dakle da kod konturiranja sve proizvode koje stavimo da oni u biti se ne bi trebali vidjeti na licu, ali opet da moraju učiniti ono za što su i namijenjeni, dakle da nam suze lice, tako da bitno je dakle da to sve skupa dobro izblendate. Dakle ovako, da ne bude nikakvih oštrih linija, dakle blendanje je vrlo bitno. Nakon što smo to napravili, uzet ćemo ovaj tu Abamartov Flat Top kistić. Stavili smo opet malo proizvoda, ne previše. I ono što ćemo sad učiniti je dakle još ovdje dolje potegnuti jednu liniju koja će dodatno još suziti ovaj tu dio, dakle još malo će oblikovati lice. To ćemo dakle napraviti ovako. Isto vrijedi pravilo da dobro izblendamo sve. Zatim, ono što još možemo napraviti je, dakle, ovaj tu dio, odnosno bradu, da također je malo konturiramo kako bi izgledala ako imamo ovaj duplu bradu ili ne znam, jednostavno hoćete da vam brada izgleda više definirana nego što jest. Znači, također stavite malo proizvoda na kist i lagano ga blendate. Da se on zapravo ne vidi. I još što možemo napraviti, dakle da pratimo ovu tu prirodnu liniju, dakle ovu kost i lagano sa malo proizvoda da je jednostavno prođemo. I eto, to bi sad bilo to. Sad ćemo naravno uzeti opet ovaj Elfov kist i to ponovimo i na drugoj strani, dakle možda ćete ovu stranu i bolje vidjeti, dakle opet negdje od sredine uha pa prema dolje. Nanesemo proizvod. I naravno blendamo. I ponovimo ovo što smo napravili na drugoj strani, dakle dodatno još sužujemo ovaj tu dio. Također ako vidite negdje nekakve
oštre linije da su vam ostale, naravno samo je bitno da ih izblendate. I još jedna stvar koju možemo napraviti kako bi zaokružili ovaj donji dio konturiranja, da tako kažem, je dakle sa čisto malo proizvoda potegnuti i dolje jednu crtu. Dakle, ovako. Dakle, tu gdje smo završili ovu crtu, dakle, tu u ovim rupicama. Da, znam, smiješne su ove face koje radim, ali stvarno pomažu. Dakle, točno ovdje. Kako bi dodatno konturirali ovaj donji dio lica. Zatim, nakon što smo to napravili, opet uzimamo ovaj elfov kist i dakle, ako netko ima više čelo, može jednostavno malo spustiti ovu liniju. Ja smatram da nemam previsoko čelo, pa ovaj potez radim tu gore odmah ispod kose. Znači, također lagano nanesemo. Zatim uzmemo još malo proizvoda i dakle spajamo ovu tu kao liniju sa ovom tu donjom kako bi dakle ovaj tu dio lica još dodatno suzili. Evo da vam ja pokažem, evo recimo s ovim. Dakle, to bi bilo ovako. Ovako nekako, nije sad bitno. Dakle, eto da vidite, to su te linije. Pošto je ovo kremasti proizvod, njega možemo i sa prstima lagano izblendati. Kažem, sa kremastim proizvodima je možda čak i lakše raditi na početku nego sa ovima u prahu, odnosno kamenu. Zatim opet uzmemo ovaj elfov i to je sve lijepo zajedno izblendamo, tako da se zapravo ne vidi. A ono što smo dobili je zapravo da smo cijelo lice uokvirili, odnosno suzili optički. Dakle, jedna linija je ova tu, zatim one dvije koje ovaj tu dio lica sužuju, zatim ovo tu ispod ovih jagodičnih kosti i još smo dodatno dakle ovaj tu cijeli dio konturirali. Eto, što se tiče konturiranja, mislim da bi bilo to. Dakle, sve ovo što sam sad napravila se na licu ne vidi nešto sad prejako, ali opet po meni stvarno čini čuda i mislim da sam tim nekim manjim trikovima možemo stvarno svašta postići. Što se tiče highlightera, normalno oni mogu biti također u prahu, kamenu, kremasti. Ja imam recimo ovu tu Catrice highlighter u olovci koji izgleda ovako. On je recimo super za ova tu područja, unutarnji kut oka dakle. Ili recimo možemo dakle, samo da vam prvo pokažem ove ostale. Zatim imam i Manhattan, ovaj tu highlighting puder. Zatim odlična mi je i ova tu elfova shimmer paleta koja isto sadrži predivne shimeraste proizvode, odnosno nijanse, ne proizvode. A i ovaj tu V7 Sunshine Glow, da tako se zove, isto je odličan za to, izgleda zapravo kao lak za nokte kad ga pogledate ovako, zbog ove četkice. Da, sad sam se sjetila, zaboravila sam vam pokazati konturiranje nosa, ne znam kako sam to mogla zaboraviti. Uglavnom, također, kao što smo sve ove dijelove optički suzili, odnosno konturirali, tako možemo i sa nosom. Ja to stvarno rijetko radim, ali oni koji recimo imaju malo širi nos ili tu jednostavno veći nos, mislim da je ovo stvarno super, tako da još ću vam i to pokazati i ispričavam se na ovom naknadnom ubacivanju. Dakle,
ono što radimo je da počnemo tu gore gdje nam je početak obrve i lagano vučemo crtu sve do dolje. S tim da tu u ovom dijelu malo više proizvoda stavimo. I naravno sve to treba dobro izblendati kako bi optički suzili nos. Znači dovoljan vam je običan kistić ravni za sjenilo. Nakon što smo to učinili, možemo još malo, dakle, upravo ovaj tu dio gdje je nos deblji, ga dodatno oblikovati. A ukoliko želite da vam nos izgleda onako manji i kao povišeni, dodatno još možete i ovaj tu dio konturirati. Možete si naravno i s prstima pomoći. Dakle, niti ovo tu se ne vidi ništa pretjerano, a opet lagano smo definirali, odnosno optički suzili nos. Eto, sad kad sam vam to pokazala, vraćam se na highlightere. Highlightere koristimo dakle na područjima na područja znači na koja lijepo svjetlo spada i koji će onda istaknuti jednostavno ta područja. Ja ću danas koristiti ove highlightere koji su kremasti, najlakše vam je sa prstima. Evo recimo tu na vrhu obraza ja ću koristiti ovaj tu V7 Sunshine Glow. Dakle, stavit ću malo proizvoda i jednostavno sa prstima ga izblendati. Dakle, to koristimo samo tu na ovom dijelu, ovako. Tako ćemo i na drugoj strani. Dakle, da lijepo naglasimo vrhove obraza. I kad smo to učinili, naravno, možemo napokon staviti rumenilo. Ja ću koristiti Essence of Beauty ovu drugu stranu kistića i Smashbox rumenilo koje sam vam pokazala. Iz ove palete. Dakle, također lijepo sve izblendamo. I ako vam se čini da su vam ostale još ove neke kao preoštre linije od konturiranja, možete uzeti naravno kist za puder i jednostavno još s malo kompaktnog pudera proći po licu. Pogotovo ako recimo ukoliko za konturiranje koristite kremaste proizvode, bitno je, dakle, čim koristite nešto kremasto, bitno je da to sve, znači, zaključate, odnosno učvrstite sa puderom u prahu ili kompaktnim puderom. Eto, kad smo sve to učvrstili, možemo se vratiti još na highlightere. Znači, za sada smo posvijetlili ovo tu područje, a područje na koje ja još volim stavljati highlighter je ovo tu. Za to ćemo koristiti ovu Catrice highlighter u olovci, a to je ovo tu područje. Dakle, po sredini nosa smo nanijeli proizvod i također ga lagano sa prstima izblendamo. Ovo je dosta svijetli highlighter, evo možemo dodati još malo ovoga V7, čisto da bolje vi vidite. Dakle, lijepo izblendamo cijelu dužinu nosa i naravno kako je to okrećem glavu na svjetlu, točno se vide ovi tu dijelovi koje smo naglasili.
A također možemo staviti malo proizvoda tu odmah iznad usne i ispod usne, odnosno ovdje na bradu. I sa prstima ih izblendati. Eto, to bi sad bilo sve što sam ja vama htjela pokazati. Nadam se da ste barem nešto naučili. Ja uglavnom sve to što radim, inače radim automatski, pa mi je malo čudno objašnjavati svaki korak. Ja sam se uglavnom potrudila. Dakle, kod konturiranja zapamtite to da je bitno da vam se ne vide nikakve sad oštre linije i da je to sve nekako ujednačeno. Znam da u početku, tako je barem kod mene bilo, sam izgledala kao da imam nekakve smeđe, flekove po licu, nije baš to najbolje izgledalo. Definitivno vam treba malo prakse, dakle pazite na to da sve lijepo izblendate, da se nigdje ne vide zapravo proizvodi s kojima konturirate. Također mislim da vam konturiranje stvarno može pomoći, da jednostavno vam lice ljepše izgleda i kao i kad stavimo highlighter jednostavno vam lice izgleda svježije, naglašenije i meni osobno se to vrlo sviđa, tako da eto, ukoliko vam se sviđa ovo što sam danas pokazala, svakako to isprobajte i također hvala vam što pratite moj blog i pozdrav do sljedećeg posta, odnosno